Zagreb će i Zagrepčani će u nedjelju odlučiti o svojoj sudbini. Odlučit će da li žele bolji Zagreb, da li žele bolju budućnost, da li žele grad koji će se razvijati u skladu s njihovim potrebama. Nezavisna lista, Tomislav Stojak. Mi ovdje nazočni, ljudi koji nosimo ovu listu, mi ljudi koji smo se dokazali do sada u radu u gradskoj politici, uvjereni smo da možemo ponuditi građanima grada Zagreba građansku, pristojnu i argumentiranu politiku koja isključivo i samo želi se boriti za javni interes i interes građana grada Zagreba. Mi smo nezavisna lista nezavisnih pojedinaca, članova i članica naših organizacijskih jedinica koje žele u gradu Zagrebu razvijati grad ravnomjerno, koje žele razvijati grad na način da on bude razvijen u svakome kvartu identično, a ne da imamo dijelove grada koji su zapostavljeni godinama. U nedjelju će grad Zagreb birati promjenu. Dobit će novog gradonačelnika. Ali ono što je još puno bitnije, mora dobiti kvalitetne i argumentirane gradske zastupnike. One zastupnike koji će se boriti isključivo i samo za interese građana.